Nemačka policija je kontaktirana zbog izjave manekenka da ga je videla u Minhenu i čeka se povrat informacija, potvrđeno je hrvatskim medijima. Hrvatska policija potvrdila da istražuje navode manekenke LA da je Mateja Periša nestalog pre više od mjesec dana videla u Minhenu. Hrvatski indeks dobije potvrdu da hrvatska policija zajedno sa srpskom istražuje objavu manekenke na Instagramu. LA se oglasila iz Minhena gdje živi i pitala ljude koliko je tačno visok nestali Splićanin, jer je sigurna da je čak tri puta videla mladića koji je isti on. Navela je i da je žao što ga nije fotografisala i da će u nedjelju doći u Beograd i pokušati da prijavi šta je videla. List piše da je hrvatska policija potvrdila da se svi navodi u nestalom mladiću istražuju kao i ovaj i da je kontaktirana nemačka policija od koja se još uvijek čeka povratna informacija. Zbog izjave manekenke oglasio se i Matejev otac Nenad.